momentu stvorio, možeš ti živo biti samo počne ovako. Jedan put ovako dva ruke i vidiš malo primata majmuna ovako. Najprije sitni mali počne se pojavljivati i sve veći na veličinu normalno on skoči dole, počne skakukat po ljudima, se počne smijat i onda ga opet pozove i nazad ga vraća. Zavrti rukom. Sad ljudi može misliti hipnoza. Neko ko vlada petim kozmičkim elementom, a to je eter, i za ove, pazi, stari Grci su isto znali to u dostatnim stvarima. Postoji fizički svijet koji mi vidimo, postoji astralni, to je svijet osjećaja i misli, postoji mentalni svijet, to je svijet misaon, od misli stvoreni, jel? Postoji viši kauzalni, viši mentalni svijet, to je gdje nastaje istovremeno uzrok i posljedica. Tamo gdje se mogu vidjeti kako nastaje uzrok i posljedica u tom više mentalnom svijetu. I postoji taj intuitivni svijet gdje u bliskovima sve se razilazi. To je ta intuicija koja je bljesna nakon čovjeku, na primjer nećemo dođe u inspiraciju nekom geniju. I naput mu samo bljesna ideja i dođemo za patent. A to su samo male iskrice koje dolaze iz intuitivne sfere. Razumiješ? I onda kad se to intuitivno tijelo stvori, čovjek ide do nirvane, tijela vječnog božanstva. Duša svijesti, naša, monada, duša svijesti je prazna. Ona se uči po svoje evolucije. I sada gledaj, duša svijesti u mineralima spava. U biljci vegetira. U životinji osjeća. U čovjeku misli. U Bogu, odnosno u nad čovjeku je kreator, stvarao. Dakle, duša svijesti u mineralima spava, u biljci se budi, dakle vegetira, jel? Viš kako ide. U životinji osjeća, u čovjeku misli, u nad čovjeku stvara, znači genij pogled, a u Bogu kreator. Kad se dođe u nirvanu, u blaženstvo, jedan s njim. Zato je Krist kad je prolazio kroz te inicijacije, kroz križni put i sve to, on je na kraju rekao, Bože, zašto si mi krenuo? A onda kad je ona nagolgorska misterija nastala iza toga, onda se on stopio s Bogom i onda je poslije toga kad je bio među učiteljima rekao, ja i Otac i jedno, ja sam i Otac. Znači, to je konformnost nikad mako. Kad se stopio, kad si ti kozmička svijest. Ti nisi povukio, ti si čista svijest. I onaj koji to shvati i vježba i trenira svoj ima šansu u toku ovog života prosvjetiti se i učiti u vječnost sama. A onda dobijaš sve atribute. Onda više nema smrti. Smrt je iluzija. To je samo transformacija naše duše u neke oblike. Ti možeš ili evoluirati prema višim oblicima, prema Bogu, ili involuirati u niže oblike prema životu. Pa sad biraj. Hoćeš li ići nadati u životinski svijet ili božanski? Biraj. I zato postoji taj redoslijed pakla, raja i čistilišta. Nema vječnih pakla, nema vječnih čistilišta, nema vječnog raja. Postoji vječno blaženstvo. Blaženstvo je stanje vječnog božanskog. To bi bio na neki način rečeno u tom smislu raj financijski. I prije nego što je fizički svijet postajao, znaš kako je se svemir počeo stvarati? Kolapsna svijest. Prvo je postajala ta praznina, prazna svijest. Poznata u fizičkom organi kao šumnja. Ta svijest je u početku nešto pomisla i počela je stvarati samu sebe. Iz pratiskom. Sve što ona zamislila počela se tako evoluirati. Kroz niže oblike, prema sve viši, dok se nije došlo. Ali se ne može logikom stvariti. Jer kad se počne ulaziti u nedualno stanje svijesti, duo je dva. I sve što vidiš ti uspoređuješ u prirodi, na primjer, logiziraš stvari. Normalno ako ja pustim ovu čašu dole, različe se, jer se gravitacija ne misli, dakle, to, one. To je logika, a ti uspoređuješ jednu odnosno drugu.
A kad se uđe u stanje nedualne svijesti, to više ne daje drugačije. Vladaju zakon ljudosti. Um je varalica, um je ubica, um je onaj koji te može baciti u najpaklenija stanja svijesti. Um je taj koji te može baciti u raj, um je taj koji te može dovesti do božanstva. Ali kako ćeš ti sad pobijediti svoju misiju? Kako ne možeš to? Jednostavno je samo tako. Znači, ja se dužim